Imamo nekoliko vijesti, nekoliko temica ćemo prokomentirati danas za kraj dana. Prva će naravno biti nešto se opasno kuha. Ovo je telegram od, od Hello Labsa, ovo je Paul Kastlin, znači čovjek koji je stvorio projekt Hello. To je jedna od tema, znači idemo odmah mi na sljedeće teme. Međutim, htio sam vam pokazati večeras u 6 sati i 51 minutu on je stavio ovo u Telegram grupu, svima nam je jasno, znači nešto se opasno kuha, neke opasne vijesti spremaju. Ono što znamo, ono što pratimo je bavimo se mi malo dublje s ovim projektom u onom dijelu kanala koji mogu gledati samo članovi ovog YouTube kanala, pa nećemo sad ovdje ići u dubinu, međutim, ono što očekujemo i sata u sat, možda iz dana u dan da se objavi, naravno je taj prelazak na ETH, otvaraju se mnoge mogućnosti, onda sa, sa Ethereumom, naravno, svi želimo, svi bi voljeli, naravno, da, da tu bude odmah u priči i Coinbase i mnoge još mjenjačnice koje do sada nisu ni odrađivale listanje projekta Hello upravo zbog toga što je bio na Binance Smart Chainu, međutim sad se odmah automatizmom čin ovo krene, otvara se priča sa Uniswapom, što je već samo po sebi velika stvar i tako dalje, već smo ušli u osmi mjesec, nećemo se ponavljati puno u ovom projektu, znamo sve, pratimo sve, sad samo iščekujemo neke vijesti, ušli smo u dubinu, međutim u ovom mjesecu zaista puno toga se očekuje, tako da ovo što vidimo da se lonac kuha, drago mi je vidjeti da se kuha. Isto tako u osmom mjesecu još imate priliku uzeti knjigu na korekciji, 32% na kripto istragu imate do kraja ovog mjeseca, tako da eto ga ljudi, sve znate, linkovi su vam ispod u opisu, ovog videa. Što imamo dalje od vijesti, što imamo od temica koje još nismo prokomentirali za kraj dana, naravno ima dosta videa za koje vam YouTube nije poslao obavijest u posljednja 24 sata, tako da ta videa možete pronaći, pronaći, na, na kanalu, ima stvarno dosta toga. Ono što je meni zanimljivo, recimo sada izašao je podatak, da je Tether upravo postao 11. najveći Bitcoin holder na svijetu. Ne znam da li ste znali taj podatak, Tether, znači kompanija Tether uh, sve više, sve više Bitcoina kupuju, akumuliraju. U budućnosti, u budućnosti, ako se i kada dogodi neka pretpostavka da USDT bude u problemu, da nemaju jedan kroz jedan pokriće, ko zna što, gdje, kako, Možda su njihove projekcije, ako cijena Bitcoina skoči što očekuju da hoće, upravo će sa tom razlikom, sa tim profitom uh, na Bitcoinu u budućnosti možda i nadoknaditi neke stvari za koje možda sada i nemaju pokriće. Međutim, toliko je priča zamršena da to ne bi, ne bi dragi Bog to isprovjeravao. Idemo, idemo mi dalje odmah na, na sljedeću temu. Htio sam vam pokazati jednu, jednu diverzantsku akciju na Wall Streetu prije par dana. Ovo, ovo morate vidjeti, jako zanimljivo su oni to su oni to odradili, znači stavili su, stavili su biku lagano na a, ogrlicu, ogrlicu na, na Bitcoin kao još jedna najava kao da smo tu, ulazimo u bull. ulazimo u ludilo sada koje će trajati nekoliko godina kao što svi očekujemo. Međutim, idemo i dalje. Binance slavi jednu veliku obljetnicu danas. Binance je objavio danas na svojim društvenim mrežama. Mi baratamo konstantno već dugo vremena pa nismo ni revidirali, ni revidirali tu brojku ni provjeravali i tako dalje. Kao najveća svjetska menjačnica, 120 milijuna korisnika bla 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 i tako dalje. Međutim, Binance je danas objavio da su upravo probili brojku od 150 milijuna korisnika. Da li je Binance zaista too big to fail? Stvarno rastu brzo, 150 milijuna korisnika nije za frkancija, najveća svjetska menjašnica, tako da Opaki su, opaki su, idemo mi dalje, idemo mi dalje, broj Bitcoin bankomata naravno isto raste, ima neke zanimljive, zanimljive brojke su, su ovdje izašle, to su objavili, gdje ja sam to vidio na, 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 na redditu, na redditu pa ću to podijeliti sa vama isto čisto da vidite kako stvari stoje sa, sa bankomatima, Amerika 33 tisuće bankomata, ovdje imamo na na 100 tisuća stanovnika, čak su izračunali koliko bankomata, znači 10 komada za, nije loše. El Salvador ima dobro. Tri bankomata na 100.000 stanovnika, znači čak 212 komada. A, koji još stoji dobro, Švicarska, Poljska, Španjolska, jako puno čini mi se zemalja iz Europe, čak u biti najviše u Europi je eksplodirala ta priča sa bankomatima. Tako da eto jako, jako zanimljive. Zanimljive stvari znači je Amerika 33700 Kanada 2600 komada Španjolska, Australija, El Salvador, znači super, super, super. Iako osobno ne rabim Bitcoin bankomate, uh, ne volim, ne volim da me navuku na te fore. Uh, nikakav fi, mal fi, nula fi, zero fi, ovo ono i te neke fore. A onda mi ne daju isti tečaj kao neke druge mjenjašnice i onda me oderu, a da ja nisam ni znao da su me, uh, kako se kaže, žednoga preko, preko vode. Preveli. Tako da kod, kod Bitcoin bankomata uvijek treba biti oprezan. Međutim, za taj crypto adoption, kad cijela ta priča ode gore, ovakve stvari će isto biti potrebne za sve one koji se ne žele educirati, koji ne žele raditi na sebi. Oni će rabiti te Bitcoin bankomate i super, neka rabe, neka kupuju, šta ćemo i mi. Ova, idemo dalje na sljedeću temu. Dajte jedan like. Jedan jedini like ovdje ispod negdje kad naložite puno ćete pomoći u razvoju ovog kanala tako da dragi moji botovi respekt od srca za sve vas. Isto tako za respekt za Bitcoin Atlantis Conference koji je potvrdio da 2024. godine dolaze u Portugal prvi puta velika konferencija tako da velike stvari se i tu događaju. Isto tako kao što je Fox News najavio velike stvari nekako mi je ovo previše sumnjivo postalo ljudi mi konstantno pričamo o tome. Kako, kako su mediji u datom trenutku počeli pumpati priču o Bitcoinu, o, o, o tom cijelom jednom narativu. Međutim, ovdje Fox News, Fox Business, odjednom sve više kreće sa ovom pričom, CNBC i mnogi drugi mediji, a do halvinga je ostalo jako puno još. Znači nije halving za 10 dana, za 15 dana pa da je ovo sad postala neka priča doslovno u američkim medijima cijela ta priča oko bitcoina oko bitcoin halvinga, oko njegove volatilnosti, oko profitabilnosti oko svega, sve više aktualnija i kažu ljudi koji to prate malo dublje i malo više od nas da je priča ovaj puta krenula nekoliko mjeseci ranije nego prije prošloga bul tako da, eto i to trebamo ispratiti. Idemo dalje. Nekoliko, nekoliko YouTube kreatora se požalilo u posljednjem tjednu da im je YouTube obrisao naloge, a da nikad... YouTube kreatori koji prate kripto, kriptovalute, o njima pričamo i onda se mnogi kreatori sad pitaju, oh my god, što ako YouTube je krenuo na kripto kreatore? Da li se tu želi malo spustiti priča, da li netko želi kontrolirati javno mijenje i tako dalje. Tako zanimljiva priča, sve ove kreatore koje pratim, koji, s kojima je YouTube obrisao naloge, ovaj, za sad nisu dobili nikakav odgovor od youtube od službe za korisnike i tako dalje. Dalje YouTube nešto očito odlučio raditi protiv tih uh, kanala koji se bave kriptovalutama. Tako da ja svakako, ne daj Bože da danas sutra se nešto u ovom kanalu dogodi, uvijek je dobro, evo ga, kriptoteme.io ovdje na dnu, scrollate skroz do dna i ovdje imate prijavite se na newsletter. Ovdje ostavite vaš mail, stisnete prijava i ljudi moji i dalje ostajemo u kontaktu, i dalje gradimo na drugim svim platformama. Ne daj Bože da se dogodi nešto najgore sutra. Uvijek treba biti spreman, jel tako? Tako da vjerujem da ćete se prijaviti na newsletter. Idemo i dalje. Idemo mi dalje. Kad je Bitcoin pao na 7000 dolara, jako zanimljiva jedna izjava iz Goldman Sachsa 2018. godina. Idemo u 2018. godinu. Stručnjaci, to spazite pazite, to su veliki stručnjaci, je tako? Goldman Sachs kaže, Bitcoin is never coming back. To je bilo, znači, 6. 6. augusta 2018. godine. Ha, jer evo, recimo, 5 godina kasnije, Bitcoin stoji jako dobro. Bitcoin stoji jako dobro sa, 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 ove cijene, sa ove cijene na koje je tada bio, pa ne bi se niko požalio da je sa 7000, sa 7000 dolara da danas gleda Bitcoin na 35 u 5 godina, pogotovo kad su u pitanju kamioni, milioni i neki veliki iznosi. Mi idemo dalje. Hello Labs, ovdje mi je zapisano da moramo pričati o Hello Labs, međutim nećemo, rekli smo na početku što imamo, a te ozbiljnije stvari vezane za Hello Labs svakako obrađujemo ovaj, u onom dijelu kanala koji mogu pratiti samo članovi. Idemo dalje, danas sam spomenuo u, u onom svom videu, ne znam da li vam je izašla obavijest, izašla obavijest za taj video, danas, napišite mi u komentar da li dobivate uredno obavijesti kad izađe novi video, da li dobijete notifikaciju ako imate uključeno ono zvonce da želite dobivati notifikaciju. Baš me zanima neka vaša povratna reakcija, napišite mi slobodno. Danas smo pričali o DC, u DCA tehnici počeo sam kupovati malo opet ApeCoin, zato jer mi je interesantan ovaj podatak da Yuga Labs su počeli baš ono opako zapošljavati, 285 tisuća dolara plaća godišnja, 145 tisuća dolara, točno podatak, a, ova druga plaća tako da svakako jake pozicije, ja kažem možda ovi ljudi spremaju nešto opako kad su im potrebni ljudi sa tim jakim i velikim znanjem, tako da vidjet ćemo www.kriptoteme.io. vjerujem da pratite naš portal vjerujem da ćete pogledati videa koje još niste pogledali na kanalu, vaš komentar vaš like mi puno znači, vidimo se već u idućem videu, veliki pozdrav